Nakon 7 godina od sjednice vlade u Splitu, na koji se nazvao Novi ulaz u Split, pa je proglašen projektom od strateškog državnog interesa, most preko Kaštelanskog zaljeva napokon je dobio maritimnu studiju. Nije to nikakvo čudo, ali ipak pokazuje da se projekt mosta 1500 metara duljine, 55 metara visine, s prolazom širine oko 200 metara, ipak miče s mrtve točke. Pa nije baš da smo stigli samo do maritimne studije, jer strateški projekt podrazumijeva i dio od čvora Vučevica do Kaštel Kambelovca, to je prva faza projekta. Druga faza projekta je 9 km trase sa mostom preko Kaštelanskog zaljeva i treća faza projekta se odnosi na obaveze grada Splita. Na sve tri faze smo aktivni, izvodimo radove na prvoj fazi i naravno da radimo dokumentaciju, što je zapravo najopsežniji dio i najduže traje na ovoj fazi, na drugoj fazi realizacije projekta, a isto tako i na trećoj u suradnju sa gradom radimo na realizaciji tog projekta kroz EU financiranje. A maritimna studija pokazala je da nema problema u prometovanju brodova na ovom području, jer će se most prilagoditi kako njihovoj visini, tako i širini. Ova maritimna studija pokazuje da gotovo svi brodovi koji prolaze kroz Pelješki most i koji su do sada u povijesti ulazili u Solinsko-Kaštelanski zaljev će i u buduće, neovisno o visina, o gabaritima ostalih stvari na tom području ispod mosta moći ulaziti na taj dio, bilo u Cemex, bilo u Inu, bilo u Sjevernu luku, i da zbog toga neće stvarati nikakve druge maritimne probleme. Ipak još uvijek ne znamo ni kako bi sam most trebao izgledati. Iako još prije 2 godine predviđena izrada oblikovanja mosta, dok se nisu odredili parametri s ovom studijom, u nastavak posla nije se moglo krenuti. Upravo je naša namjera raspisati natječaj za oblikovanje mosta. Dakle, da dobijemo primjereno rješenje koje će adekvatno valorizirati okoliš, odnosno sam Kaštelanski zaljev, da bi dobili most koji Split zaslužuje, odnosno novi ulaz u Split koji Split zaslužuje. Studija utjecaja na okoliš trebala bi biti završena za godinu dana i tada se kreće s projektiranjem, ali i sa ishođenjem projektne dokumentacije za ishođenje građevinske dozvole. To je proces koji će trajati dugo, ali kažem, na dosta toga mi ne možemo utjecati. Svaki taj postupak od nas zahtjeva prije svega da dobijemo rješenje o prihvatljivosti zahvata na okoliš, javnu nabavu za projektiranje, nakon toga samo projektiranje koje nije jednostavno, se radi o 9 km trase i mostom, i nakon toga kad dobijemo dozvolu, odnosno prije toga i otkup zemljišta, kad dobijemo dozvolu idemo raspisati natječaj za radove. Koliko realno bi? A mislim, sad bi vam mogu izbaciti iz rukava da je to 4-5 godina, ali to je to. Tunel se krajem prošle godine i fizički počeo probijati. Pristupna cesta niz Kozjak do Kaštela također, a sada preostaje osmisliti kako se s te točke dobaciti do Splita. O tome ćemo razgovarati kad bude bilo vrijeme, šta je logično i šta ćemo napraviti. U svakom slučaju mi imamo sad već cestu koja vodi do luke. Zagorski put i Poljička čekaju izmjenu GUP-a. Grad Split ima potrebe koje trebaju se raditi kroz generalno urbanistički plan da bi se ovi projekti realizirali. I imamo partnerski odnos. Cjelokupni projekt nisu blagonaklono prihvatili stanovnici Kaštela, koji su zbog njega održali i nekoliko prosvjeda. Da, mene su gradonačelnik i stručne službe grada Kaštela, a i Hrvatskih cesta obavijestili da malo u nezgodno vrijeme to bilo, vjerojatno predizborno, pa u kontekstu toga padaju nekakvi su bili prosvjedi, ali evo sada ih više nema. Ljudi da imaju određenih problema, ali imovinsko-pravne službe Hrvatskih cesta će to rješavati na zadovoljavajući način naših sugrađana i nadam se da više neće biti nekih posebnih problema. Ipak ono što je sigurno, realizacija izgradnje prometnice Trogir-Omiš veća je potreba od izgradnje ovog mosta. Cesto, mi ćemo krenuti za raspisane natječaje za Omiš Dugi Rat i za to ćemo potpisati ugovor o financiranju sa Ministarstvom mora, prometa i infrastrukture, jer će se to financirati iz EU fondova dijelom, a za ostale će se raspisati natječaj kad budemo spremni sa dokumentacijom. Imate li ciljani rok za to? No, imamo za sve ciljane rokove, samo što na neke ne možemo utjecati. Mislim da ćemo gro stvari završiti do kraja ovog operativnog programa.
a dobre vijesti stižu iz Solina. Napokon su krenuli radovi na širini. Radovi su počeli, radi se na izmještanju instalacija, do kraja mjeseca ćemo krenuti sa temeljanjem i radovi su sad, imali smo problem sa zastojem zbog arheoloških istražnih radova koji su bili opsežni, trajali su 2 godine i mislim da su sad stekli uvjeti da se zapravo krene sa pravim poslom. Do početka izgradnje Kaštelanskog mosta treba se riješiti najteži dio posla, a to je prikupljanje papirologije i dokumentacije. Sve to bi moglo potrajati i više od 5 godina prije nego što se ukopa prva lopata na tom području.